stadion moramo graditi nakon ovog svjetskog prvenstva, kao i kompletnu infrastrukturu, jer u Hrvatskoj imamo nevjerojatni potencijal mladih igrača, djece koji se bave nogometom. Dakle, ne samo nacionalni stadion, nego i stadioni po gradovima, po općinama. Baza je nevjerojatna i talent koji pokazujemo je nevjerojatan, tako da zaslužuje, apsolutno, vjerujem da će oko toga biti konsenzus svih koji odlučuju, koji financiraju, da izgradimo konačno stadion. Ali danas, sada, nismo o tome razgovarali, previše koncentracije na samu utakmicu.